hvaljen Isus i Marija i dobrodošli u program našega radija. Uvijek je hvaljen, evo hvala na pozivu. Uvijek je hvaljen, lijep pozdrav vašim dragim slušateljima. Ovdje ste kod nas u Međugorju, u našem međugorskom studiju. Vi ste dobili nagradu kad je bila 20. obljetnica našega radija, kada je bilo veliko slavlje. Pratite nas u našem radu. Možemo li se evo kratko samo prisjetiti toga dana, kako je došlo do toga da vi nazovete, da evo se javite nama, i kakvi su dojmovi bili kad ste saznali da ćete dobiti ovako lijepo jedno hodočašće u Međugorje za vas, vašu obitelj, Dražene? Pa prvo bih, sad je to malo zakašnjenja, čestitao vama 20. obljetnicu rada, čestitao naravno i svim slušateljima vaše radiopostaje na ustrajnosti praćenja vašeg programa. Mi smo u Vukovaru, pratimo vas putem interneta, doista uživamo i vaš je program, dakle, vrlo dobar, rekao bih odličan i u duhovnom smislu, a rekao bih i u svakom drugom smislu, jer uistinu čovjeka podiže i lijepo vas je slušati i nadamo se da ćete i u sljedećih 20, 30 ili 50 godina rada biti toliko uspješni. Doista, kada se sad pokušavamo sjetiti toga dana, bila je subota, evo nekako neradni je dan bio, bili smo kod kuće, slušali smo skoro možemo reći cijeli dan vašu stanicu i eto, dogodilo se to da smo kroz vaš program upamtili neke stvari, naučili nešto. I kada smo se tijekom poslije podneva, kada je bila zapravo nagradna igra, evo mogli smo se uključiti, iskreno ću reći i ne s nekakvom možda nekakvom silnom vjerom da ćemo i nagradu dobiti, jer je puno se slušatelja javljalo. Eto, nisu znali odgovor na posljednje pitanje, mi smo ga jednostavno zapamtili, dakle, kako se zove osoba koja je uvela u program, koja se prvi javila, gospođa Juanita Dragičević, evo to smo znali, to smo odgovorili. Moram priznati da smo bili doista iznenađeni i vrlo sretni zbog te mogućnosti da evo dobijemo tu nagradu i da dođemo na ovo putovanje, na ovo hodočašće, na ovo mjesto zapravo izravnog susreta s našom majkom Marijom i s njezinim sinom i zapravo s Bogom. Ovo je mjesto koje je možda najbliže nebu i doista smo zahvalni što smo evo imali priliku doći ovdje u okviru ovoga nagradnoga hodočašća, iako nismo prvi put u Međugorju, ali ova je naprosto jedan na poseban način, jedno putovanje, jedno hodočašće koje će nam vjerojatno ostati vrlo duboko u sjećanju, kojega doista nećemo zaboraviti. I naravno hvala vama što ste nam omogućili da sudjelujemo u toj nagradnoj igri, da dođemo ovdje, i naravno hotelu Vila Regina koja je omogućila da se ta nagrada i ostvari. Evo pitaću i vas, Marina, kad vam je kazano, ne znam jeste li bili zajedno u prostoriji, ali evo, kada ste vi saznali to vijest, kako ste vi reagirali? Pa, dakle, slušali smo radio, onako, ja kažem suprugu, evo, bilo bi lijepo, znamo već ova četiri, valjda ćemo i peto pitanje uspješno odgovoriti, i on je nazvao, dobio je i vezu, i tako, kad je on to sve fino odgovorio, normalno da je to bilo veselje, čer je došla, odmah smo to s njom podijelili, sin nas smo zvali, tako, baš je bilo onako, osjećali smo onako jedno baš veliku radost, evo, što smo osvojili nagradu, ali evo i nekako zapravo i slušamo vrlo često vaš program i onaj duhovni dio, prijenos svetih misa, molitve krunice i tako, informativni program, poučno je vrlo, tako da evo, sve nam je to nekako baš onako bilo, evo, cijeli taj dan onako uljepšalo. Evo, želimo vas malo i upoznati, jer evo, spomenuli ste vašu djecu, dvoje vaše djece tu, vi i vaš suprug, vi ste vjeroučiteljica, kako sam saznao, možete nas upoznati, evo, živite u Vukovaru, čime se bavite, što nam radite? Pa evo, ja radim u osnovnoj školi kao vjeroučiteljica, usto evo u župi, pripremam djecu za sakramenat prve svete pričesti, aktivni smo evo unutar grada Vukovara u nekim zajednicama i u našoj župi. Evo, lijepo je živjeti u Vukovaru, raduje nas što možemo pridonijeti napretku samoga grada, tako da trudimo se koliko možemo, koliko je u našim mogućnostima i evo darovima na korist evo i gradu i župi i evo našoj obitelji. Da ne zaboravimo spomenuti djecu. A evo da, Marija, ona je srednjoškolka, ona polazi treći razred klasične Isusovačke gimnazije u Osijeku, i sin je evo student Katoličkog sveučilišta u Zagrebu, treća godina.
Jako ste povezani onda i obiteljski uz vjeru, uz crkvu. Što vam to znači tako živjeti, evo, u crkvi, je li, ali tako i blizu te institucionalnog sustava crkve, je li, kada ste i uključeni u život aktivno i same župe. Župa je Sveti Filipa Jakova, je li tako, u Vukovaru. Pa svakako da nam to daje ovako jednu snagu za, evo, život, onaj svakodnevni. To je, evo, nekako naš doprinos, evo, i samoj zajednici. Veseli nas i rad sa djecom i rad, dakle, imamo obiteljsku zajednicu unutar naše župe, imamo Franjevački svjetovni red gdje smo malo aktivniji, tako da sve nam to zapravo, evo, nekako upotpunjuje naš život. Mm-hmm. I daje nam onako, evo, jedan i sigurnost, stabilnost i jedan kvalitetan život. Malo ćemo se sada vratiti na 94. ako sam dobro zapamtio. Rekli ste mi da ste tada prvi put zajedno došli u Međugorje, odlučili ste se kao djevojka i momak, je li tako, niste bili još u braku, doći ipak na hodočašće ovdje u Međugorje, i sjećate se da je bio kišan dan, da ste htjeli ići na Križevac. Pa evo, možemo li se sjetiti tog prvog susreta s Međugorjem, kako je bilo ovdje doći u ovo mjesto? Mi smo se odlučili ući u brak, ali prije toga smo htjeli razmijeniti naše zaručničke prstene. I onda smo rekli, pa evo, idemo u Međugorje, nas dvoje sami bez ikoga, idemo razmijeniti naše zaručničke prstene, da to bude jedan blagoslovljeni doista početak zajedničkog života. Moram priznati, znali smo naravno Međugorju dosta, ali nismo znali zapravo što nas čeka u Međugorju. Jel? Nismo znali kako je to mjesto, kako uopće to sve funkcionira. I eto, otputili smo se, sjećam se, redovnom autobusnom linijom koja je vozila od Zagreba do Mostara. Još smo prešli preko Pontonskog mosta na Maslenici. Evo, dovezli smo se, jutro je bilo kišno, maglovito, hladno, siječanj, mjesec. Ali evo, iako nismo imali sreće s vremenom i nismo možda mogli i obaviti sve što smo možda planirali, ali nekako smo osjetili da je to mjesto, da smo dobro učinili, da smo dobro došli i da je zapravo naša, sjećam se, na prvoj postaji križnog puta na Križevcu, do tud smo mogli, koliko je kiša padala, doći. Tu smo razmijenili pod jednim kišobranom prstenje. Vratili smo se naravno nazad, išli smo jasno i u crkvu i tako dalje, ali već smo se u večernjim satima vraćali prema Zagrebu. Dakle, odmah smo osjetili da je to, da naš zajednički život počinje zapravo na pravim temeljima, i da je Međugorje doista jedno mjesto koje čovjeka upotpuni, kojega čovjeka umiri. Treba ipak voditi računa da su to još i bile ratne godine. Uh-huh. Veliki dio Hrvatske je bio još uvijek okupiran. Nije bilo zapravo lako ni donijeti nekakvu odluku o stvaranju jednog zajedničkog života. Odmah naravno i o tome da idu i djeca, da će djeca doći u nekom trenutku, i to je jedno nesigurno i opasno vrijeme bilo, ali evo, to nam je jednostavno kao da smo dolaskom u Međugorje zapravo kupili onu pravu kartu za naš bračni obiteljski život. Nakon toga je naravno prošlo dosta, možda i previše vremena do našeg sljedećeg dolaska, jedno 15-ak godina, i kada smo nakon tih 15-ak godina došli, duhovna snaga je ista. Dakle, onaj duhovni izvor koji nas je i tada 94. dočekao je i sada prisutan. I evo i ove 2018. ali samo mjesto se dosta promijenilo, mjesto se izgradilo, uredilo, i ne vidim u tome ništa zapravo posebno loše ili negativno, naprosto to je jedna činjenica, iako mnogi to stavljaju kao nekakvu zamjerku, ali to je normalno. Obišli smo mi neka druga Marijanska velika svetišta po svijetu i vidimo da je to tako, ljudi dolaze iz mnogih krajeva, puno ljudi trebaju dobiti i mjesto za okrijepu, trebaju dobiti mjesto za odmor, trebaju dobiti nešto da se kao uspomenu ponesu, ali zapravo ključ je ono, dakle, ljude ne privlači to, nego i privlači ta duhovna snaga koju ovdje dobio, taj jedan izvor ljubavi, izvor mira, izvor sabranosti, izvor pomirenja, to ljudi ovdje dobiju i zato dolaze i prvi put i više puta. Evo, i mi smo sad nakon te 94. godine već, ja bih rekao, 10-ak ili 15-ak puta bili ovdje u Međugorju, i naprosto vi čim dođete i prije nego što odete svojim kuću, obećate da ćete doći ponovno, jer to je zapravo mjesto
duhovnog izvora koji krijepi i koji zapravo čini ono sve što kasnije u životu, u ovom vremenitom životu činite, da činite lakše, da činite bolje i da zapravo sve to činite na način da ostanete na tom putu koji nam je Isus dao, a to je taj put istine, u put ljubavi, mira, života. S nama su ovdje u programu Marina i Dražen Živić iz Vukovara. Naši su dragi gosti, budući da su i na rođendan našega radija dobili jednu lijepu nagradu, a to je hodočašće ovdje u Međugorje, pa evo s njima razgovaramo i družimo se u našim međugorskim minutama. I još ćemo malo progovoriti o Međugorju. Evo, želimo i vas čuti, gospođo Marina, vezano za vaše dojmove. Kakvi su vaše dojmovi u ovome mjestu? Evo, spomenuli smo vaše dolaske ovdje u Međugorje, ali kako vi doživljavate ovo mjesto? Evo, vidite i hodočasnike s različitih strana koji tu dođu. Što ljudi u biti traže u Međugorju? Kakvi su vaši dojmovi? Evo, ja bih zapravo rekla da je Međugorje jedna oaza mira, da je to mjesto gdje ljudi osjete evo, nekako i to buđenje vjere, osjete potica jedan na pomirenje, veliki su redovi ispred ispovjedaonica, mnoštvo ljudi ispovjeda se. To je zapravo jedan veliki biser ovoga mjesta, jer mislim da danas ljudi zapravo su vrlo opterećeni svojim eto, nekakvim grijesima, nedostacima i tako, i zapravo ostaviti taj teret grijeha ovdje, vjerujem da je to zapravo ljekovito za čovjeka, pomiriti se dakle i sa braćom, ljudima, ali pomiriti se s Bogom, mislim da je to jedan veliki plod Međugorja. Tako da ja osjećam dakle tu jednu mirnoću, taj jedan blagoslov poslije posjeta ovoga mjesta, poslije dakle dobre svete ispovjedi, poslije evo, odlaska na Križevac, na Podbrdo, kao da sav teret nekako skinem sa ramena i dalje nastavim evo, lakše kroz život, hrabrije, nekako onako baš s Božjim blagoslovom nastaviti svoj život. Spominjemo ova dva mjesta, Brdo Križevac i Podbrdo. Spomenuli smo ispovjedaonice i crkvu, ali kako vi doživljavate ta dva mjesta? Znači, jedno je Križevac, gdje se moli pobožnost križnoga puta, drugo je mjesto Podbrdo, gdje se moli krunica. Čini mi se da oni nekako različito dišu, a na svoj način imaju nekakvu svoju dimenziju i težine i lakoće. Pa zapravo evo nekako ti usponi, dakle nekakvo približavanje, onako doista kao jedan put, korak, svaki onaj kamen, svaki onaj nekako dakle učinjen korak, zapravo kao jedan korak bliže Bogu, onako da čovjek doista ostavlja sve ovo nekako zemaljsko ispod sebe, onako polako se uzdiže Bogu. Tako da mi evo nekako jutro smo bili na Podbrdu moleći krunicu, tako ono sunce se proviruje, jel, izlazi, tako je baš jedan ono, baš jedno blaženstvo ovdje na zemlji. Tako da evo to su zapravo nekako pohraniti, onda ponijet evo sa sobom u Vukovar i ono kad zapravo nekako život stisne, onda se sjetite tih trenutaka i zapravo evo nekako vam daju opet snagu, daju vam elan da možete nastaviti dalje. Tako da je to doista onako, evo, Bogu hvala na tome. Govorimo o vašem iskustvu vjere ovdje kroz ovo mjesto, ali živjeti to iskustvo danas u ovome svijetu u kojem živimo, vjere, svjedočiti vjeru, kako je to činiti? Evo, vi ste i vjeroučiteljica, onda imate i još jednu dodatnu dimenziju kada onima koji dolaze nakon nas, jel, trebate u zalog ostaviti i to svjedočanstvo vjere. Kako je danas živjeti vjeru? Evo, vi ste obitelj, imate i svoju djecu, ali trebate i njima prvo, jel, posvjedočiti i dati to iskustvo vjere. Tako je, da. Biti danas vjernik je, rekla bih, i lijepo i zahtjevno. Doista, evo, iz te vjere onako svakodnevno se buditi, Bogu zahvaliti za dan koji nam je dao, krenuti u taj dan ohrabren, pa susretati se s ljudima, dakle različitim, i koji jesu u vjeri i oni koji nisu u vjeri, dakle djeci prenositi tu vjeru. Ja mislim da to može čovjek samo kad je on onako iznutra ispunjen.
onda evo što kažu, fratri, ako je potrebno i riječima govori, ali dakle ti životom, kad ti imaš tu ljepotu u sebi, taj susret Božji u sebi, vjerujem da se to na čovjeku i prepozna po svojim dijelima i tako. Rad s djecom i mladima je vrlo zahtjevan i oni doista traže svjedoke, ne traže riječ, nego traže svjedoke onim u kojima će prepoznati tu ljepotu doživljenog, tu ljepotu, dakle susreta s Bogom. Imam evo i sedmaša ove godine, dakle sakramena Svete ispovjedi na kojih potičem da doista tu prepoznaju. Jesu oni puni života i često puta nekih ludosti i tako, ali uvijek nekako evo, dakle usmjeravati ih prema tome, dakle Bog je dobar, ali nemoj otići od njega, dakle budi mu uvijek blizu, budi mu, imaj ga za svog prijatelja. Tako da, kažem, vrlo je lijepo raditi s mladim generacijama, lijepo je to, ali evo, stavlja na nas i tu odgovornost, dakle da ih usmjerimo na taj put, da možda ako i zalutaju, ali da znaju, dakle, evo, postoji onaj koji me čeka. Evo, idemo lagano kraju našega razgovora. Vjerujemo da ćete nas slušati i dalje u vašem Vukovaru i biti uz nas, jeli, i da ovaj susret neće biti prvi i posljednji ovdje kod nas na radiju, nego da ćete nas opet posjetiti, doći, obaći, da se evo, nekako i družimo i dalje i da znamo jedni za druge, jeli. Što bi bila nekako i vaša poruka ili vaša želja i za slušatelje i za ljude koji su uz naše radijske valove, evo, mi smo im posvjedočili nešto kroz protekle minute i dali smo nešto od sebe, ali evo što još istaknuti? Pa možda je Međugorje jedan, ako hoćete, na simboličkoj razini jako dobar primjer onoga što znamo reći, nema uskrsnuća bez križa. Dakle, popet se na križeva, popet se na podbrdo doista je i određena žrtva, određeni križ koji morate nositi. Cijeli naš život je zapravo život prepun križeva i svi vaši slušatelji, kao i svi ljudi zapravo u svijetu, nalaze se uvijek pred brojnim izazovima, brojnim poteškoćama. Ali nije stvar u izazovu, poteškoći, problemu, stvar je to sve nositi sa osmijehom, sa jednom nadom i vjerom da je to put koji nas vodi k vječnosti i koji nas vodi k dragom ocu. Želim svima, dakle, da ustraju na tome putu. Koliko god životne poteškoće bile velike, nagrada je još veća. I ja sam siguran da zato i ljudi dolaze ovdje u Međugorje, upravo da osjete barem mali dio te nagrade koje nas u vječnosti čeka. Svim vašim, dakle, slušateljima želim puno uspjeha u životu, u radu, vama kao radio postaji također, da napredujete i sve zapravo na slavu Božju i Bogu hvala zapravo na ovome iskustvu, u našem obiteljskom ovdje u Međugorju. Bogu hvala na vama, na vašoj radio postaji. Bogu hvala na svim ljudima dobre volje. Vi, Marina? Zahvalila bi se na evo toj nagradi kojom ste nas razveselili. Evo, kao što je Dražen rekao, dakle, važna je ta čovjekova dobra volja, važna je taj nekakav optimizam i možda mimo nekakvih stvarnosti, ali uvijek čovjek treba u sebi gajiti tu jednu vjeru, jednu nadu. Bog ima svoj plan s nama, tako da možda kad mi ne vidimo i svrhu i cilj i smisao svega, ali doista ići s vjerom, sve će to na kraju biti dobro posloženo, tako da evo, vjerujem i nadam se i isto tako želim da ljudi to osjete, tu vjeru i tu nadu i da s njom prolaze svoj život. Hvala vam lijepa na ovome vašem svjedočanstvu za slušatelje našega radija. Hvala vama i evo, želim vam i nadalje ovako dobar i lijep i uspješan program kao što je to bilo i do sada. Hvala vama još jednom, evo, koristim ovu priliku da prenesem zapravo pozdrave iz Vukovara Međugorju, Hercegovini, svim Hrvatima i katolicima koji nas slušaju diljem svijeta.
Evo, dragi naši slušatelji, što na kraju drugo reći nego zahvaliti našim gostima koji su nam bili tu, sad mogu reći i našim prijateljima, jer ćemo evo ostati s njima naravno i u kontaktu i u zajedništvu, a i hvala vama što ste nas slušali kroz protekle minute. S nama su bili ovdje u programu Marina i Dražen Živić iz Vukovara. Ostanite i dalje s nama.